Dobrodošli u Pozitivno. Dobar muzej ne čini samo bogati postav, nego i vrijedni ljudi. A to će nam najbolje potvrditi naša Sanja Kos-Bojanić. Muzej u Križevcima već dugo nije samo institucija koja čuva starine i baštinu. Uvijek su najvažniji bili ljudi. Oni koji su ga stvarali i posjećivali. Zoran Homen u muzeju je proveo cijeli svoj radni vijek, a veći dio tog vremena bio je ravnatelj. Prisjećanje na te prve dane i inače, kako bi rekao, funkcioniranje muzeja vlači nam u sjećanje sve one brojne grupe koje smo vodili i kroz muzej i kroz našu galeriju, na kraju krajeva kroz cijeli grad. Nije bilo onda turističkih vodiča kao sada, nego smo mi bili zaduženi u muzeju da provedemo grupe. Ja sam tisuće i tisuće posjetitelja, na nevim stotine i stotine grupa u tih 38 godina proveo kroz grad. Naravno da smo tu i veličali povijest ovoga grada, prikazivali najznačajnije stvari, objekte i govorili one lijepe stvari iz naše povijesti koje čine ovaj Križevci, jedan od najstarijih gradova u Sjevernoj Hrvatskoj. Bilo je to vrijeme entuzijazma kada su se plakati pisali rukom, prisjeća se. Pozivnice su se redovito slale poštom na čak 200 adresa. Bila je čast i prestiž odazvati se na izložbu, koncert ili bilo koji drugi događaj koji je organizirao muzej. To se ne stvara preko noći. To se stvara navika se stvara od malena, od školskih dana, jer sa školom smo počeli dolaziti i pojedinci su, kad su odrasli, postali odrasli ljudi, nastavili su i dalje dolaziti. I dok god budemo živi, dok se budemo mogli popet uz ove stepenice, budemo dolazili na izložbe. Ponosni su Križevčani na svoju slavnu prošlost i ljude. Sigurno da bi bilo lijepo da značajni ljudi, evo poput spomenut je danas i Franjo Marković, i Štriga, i Sidonija, i Fran Gundrum, pa i Milislav Demerec ima značajnih velikih prirodoslovaca. Pa evo možda bi neki kut dobio Ivan Meštrović kao križevački zec, spomenula sam ga jednom na ovakvoj izložbi koja je isto bila u ovom gradskom muzeju, ili jedan Antun Vancaš, sa kojeg recimo sigurno 90% naših sugrađana nije čulo, koji je bio student šumarstva na Križevačkom visokom učilištu, ali koji je napisao četvorku, dakle imamo kvadrilu svoju koja se zove Križevačka četvorka i koju bi ja željela da svi mladi sviraju i plešu križevačkim ulicama. Gradski muzej u Križevcima ima najvažnije, iznimno zainteresiranu publiku svih naraštaja s potrebom da se posjećuju događanja. Muzej Križevci čuva 14 zbirki. Najglavnija i najveća je zapravo arheološka zbirka, ali tu su doista važne i cehovska, sakralna i likovna zbirka. I također imamo i etnopark pored našeg muzeja, tako da su i to eksponati koji spadaju u naš fundus. A sve je počelo prije 70 godina. Muzej je osnovan u trećem pokušaju. U ožujku 1952. godine u tadašnjem Domu kulture otvorena je kulturno-historijska izložba i upravo se ta izložba smatra začetkom današnjega gradskog muzeja. Križevački muzej službeno je osnovan 6. ožujka 1952. To je bilo vrijeme kada se širom Hrvatske osnivaju, dakle u manjim ili srednje velikim gradovima osnivaju muzeji, pa su Križevci konačno i to tek iz trećeg pokušaja dobili svoj muzej. Naime, prvi je bio još sredinom 30. godina, to je bila jedna privatna inicijativa koja nažalost nije zaživjela. Zatim, odmah po završetku Drugoga svjetskog rata 1946. muzej je čak i formalno osnovan, ali i to nažalost nije realizirano u obliku nekakvog stalnog postava. Kasnije je muzej preseljen u kuću Karas u kojoj se i danas nalazi. O tome kako je nastao i razvijao se svjedoči jedna od četiri velike izložbe kojima će se 2022. godine obilježiti vrijedna godišnjica. Dugo je već kuća Karas pretjesna za vrijedne zbirke muzeja, pa su sve glasniji planovi o preseljenju muzeja u veći prostor. Bez obzira gdje i kada to bude, i Križevački muzej u novom prostoru pratit će posjetitelji, jer nakon vjerne dugogodišnje publike stvara se i nova. Najsretniji su ljudi koji uspiju pronaći svoj životni put i zadovoljni su njime. Takvu priču donosi nam naša Emina Dabo Hunjak. Tijekom molitve na susretu mladih, pater Boris odlučio je Bogu reći da. Odrastao je u tradicionalnoj katoličkoj obitelji u Bosni i Hercegovini u mjestu Konjic. Tamo je od malena ministrirao i već tada osjećao da želi ostati u blizini oltara.
I tu sam vidio da nešto postoji više, posebno u tom odnosu prema Euharistiji, prema Euharistijskom Kristu koji me oduševio, u kojeg sam se zaljubio. I polako je onda to tinjalo u meni, dok u jednom trenutku tijekom srednje škole, jednu večer, znači je moj kapelan tada nama, nas je bilo par grupa ministrata, postavio pitanje, u smislu rekao je samo rečenicu, neko od vas bi mogao biti svećenik. Tu večer sam ja otišao doma i kada sam legao spavat, počelo je meni onako u srcu polako nekako, kao neko pitanje, možda mogao bi ti. Nakon što se odlučio za svećenički poziv, krenuo je na Katolički bogoslovni fakultet u Zagrebu. Imao te dvije godine koje sam bio u Zagrebu dosta tih nekih borbi, jer sam mislio da kada ja uđem u bogosloviju, da ću ja postati savršen čovjek. Znači, ja sam mislio da je svetost jednako savršenost. A u stvari sam ostao s istim nekim svojim grijesima, svojim slabostima koje sam i prije nosio. Duhovni rast pater Boris nastavio je na studiju u Rimu, gdje mu je Bog pokazao kako pronaći svoj put unatoč nesigurnostima koje su ga kao mladog čovjeka mučile. Zato mi je puno pomoglo tijekom bogoslovije koju sam provodio u Rimu tih 5 godina. Mi smo svaki dan imali klanjanje pred presvetim, po sat vremena cijela zajednica, i taj odnos s Isusom euharistijskim mi je pomagao, gdje me on učio polako, gdje mi je u jednom trenutku pokazao da je svetost on, da nisam ja svetost, da je svetost nešto što ću ja negdje ugrabiti ili nešto, nego on, živa osoba Krista, i što više on u meni raste, što više ja provodim vrijeme s njim, da tu onda postajem svetiji. Mladima koji osjećaju svećenički poziv poručuje: probaj, neće se ništa dogoditi loše, ne možeš ništa loše dobiti. Tako da osluškivati to što se događa u mome srcu gdje Bog progovara, pustiti vremenu, neka pokaže da je to zaista, da Bog to u meni malo učvrsne, i onda hrabro reći idem. Službu je započeo kao svećenik u župi Svetog Petra u Zaprešiću. Danas je pater Boris dio Družbe Isusove u župi Presvetog Srca Isusova u Zagrebu. Velik dio vremena posvećuje radu s mladima. Ali mislim, ono što je u ovom trenutku dosta bitno, i to je ono što se trudimo, je biti tu za njih. Znači, slušati ih. Imam jako puno razgovora i već sada polako, evo, ljudi dolaze. Evo i danas prije ovog našeg snimanja imao sam nekoliko razgovora već s mladim ljudima, gdje im je potrebno da ih neko sluša i da im samo pomogne da ih se usmjeri prema Bogu. U sklopu Studentskog katoličkog centra radi kao pomoćnik kateheta mladih i sudjeluje u programu 3D formacije. Na njoj polaznici produbljuju svoju vjeru kroz edukaciju i duhovne vježbe uz vodstvo svećenika. Oni su nam kao neki retrovizor koji pokušavaju nas usmjeriti di nam je bio Bog i da se onda mi sami vratimo na to i gradimo taj odnos. I stvarno mi je 3D pružio prvo i najvažnije taj neki odnos s Bogom, koji je došao do dubine za koje ja nisam prije ni znala da su uopće nekako i moguće, a uz to mi je dao i sve ovo drugo, mnoštvo nekakvih iskrenih prijateljstava, ljudi za kojih stvarno mislim da se mogu osloniti do kraja života na njih. Važno mjesto za patera Borisa je Bazilika Srca Isusova, koja je ranjena potresom. U njoj su se svakoga petka održavale svete mise za mlade. Obnova bazilike je započela, pa se pater Boris nada kako će uskoro ponovno biti ispunjena mladima okupljenima u molitvi. Naš gost je župnik župe Čučerje, velečasni Marko Torbar. Vaša župa je bila gotovo u epicentru zagrebačkog potresa, pa što je sve bilo oštećeno? Prije svega pozdravljam sa srca i sve dragi gledatelje. Župa se je našao u samom epicentru potresa, jer evo, samo graničenje sa župom Markuševac, gdje je bio na Medvedskom brijegu sam epicentar. Evo, osim obitelji i kućanstava, stradala je župna crkva, ovdje je pohoda Blažene Djevice Marije, stradao je župni dvor, tako da evo, svećenik više nije mogao ovdje stanovati, a ja još uvijek ne stanujem ovdje, neko svaki dan putujem iz župe Retkovec ovdje da bi bio u svjernicima. Tu je bio i naš društveni dom koji je također stradao, gdje će se ići evo ponovo izgradnju tog istog doma. Tako da evo, župa ostala, možemo reći, bez središta, ali nije ostala bez nade, jer evo, budući da se misna slavlja i zbog pandemije nisu mogli jedno vrijeme održavati, sva slavlja su se onda održavala u kapelici u Dankovcu Svetog Leopolda i Monike, gdje je evo župa živjela tih mjeseci sve do prošle godine, do 9. mjeseca, redovito se okupljava i nastojava evo biti blizu ljudi. U kolikom postotku su bila oštećenja u župi? Računamo negdje oko 40% kućanstava, obitelji koji su bili evo zahvaćeni potresom,
i tu je zanimljivo da onda oni koji nisu da su itekako bili solidarni u pomoći s onima koji su bili u potrebi. Kako je bilo tih prvih dana i kako ste vjernicima vraćali nadu? Zanimljivo je da ja nisam odmah došao ovdje kao upravitelj župe nakon potresa. Bio je tu velečasni Dragutin Mostečak koji je sada umirovljeni svećenik i on je zapravo morao se iseliti zbog posljedica potresa, više nije mogao biti ovdje. Moj dolazak je bio na Veliku Gospu i tada sam baš naglasio na toj misiji uvođenja gdje me uveo biskup Šaško da želimo prije svega biti blizu ljudima, ja kao pastir, a da onda evo ta naša blizina će pomoći da se onda obnovi ono što je porušeno, ali prije svega evo da budem pastir njihovih duša. Je li nakon potresa stizala pomoć i tko je sve pomagao? Pomoć je itekako stizala ovdje u župu i zanimljivo je da je naš Caritas prije imao 35 članova obitelji o kojima se brinuo, a nakon potresa 280, tako da je jedna mala skupina volontera, njih četvero, petero, počela brinuti o svim ljudima i tu se evo dogodila i jedna ideja da naša župna garaža koja je ostala neoštećena postane garažom solidarnosti, dobrote i ljubavi. I evo zahvaljujem ovom prilikom i svim donatorima, ovdje mještanima, župljanima Čučerja, ali i diljem Hrvatske i inozemstva koji su nam pomagali na sve moguće načine. Tako da je evo uz te mjere, uz one mjere koje smo kasnije pokrenuli, svaki mjesec evo su pruženi paketi pomoći, hrane, higijene, još uvijek to činimo za 60 obitelji. A onda smo pokrenuli jedan projekt Kumstava gdje se uključilo 13 župnika. Pa imali smo posebnu pomoć i građanskih Hrvata, biskupa Živkovića koji nam je evo donirao modularnu kuću koja se evo sada gradi. U sklopu kuće je napravljen pastoralni centar. Pa evo jako smo njima zahvalni, kao i Caritasu Dubrovačke nadbiskupije i Caritasima diljem Hrvatske, a posebno evo našem zagrebačkom koji je zapravo omogućio da možemo evo sve projekte onda i realizirati i provesti po kriterijima koji će pomoći obiteljima na najbolji mogući način. Kakva je situacija danas malo više od 2 godine nakon zagrebačkog potresa? Pa situacija je evo znatno bolja, iako još uvijek ima pomaka, još uvijek imamo obitelji koje čekaju zapravo da mogu srušiti kuće, da mogu izgraditi nove, ali možemo reći da većina njih je uspjela se vratiti u svoje domove i da sada na poseban način je potrebno i dalje biti podrška na tom putu i evo posebno ih duhovno obnavljati i dizati. Puno toga još nije riješeno. Kakve sve poruke šaljete vjernicima tijekom korizme? To je prije svega poruka nade i samo vrijeme korizme je milosno vrijeme u kojem želimo evo hrabriti jedni druge, posebno evo snagom evanđelja, gdje nastojimo evo biti tu za ljude i s ljudima, evo svakodnevno u onim trenucima u kojima se oni nalaze i evo u tome svemu nam pomažu i sami župljani, meni kao upravitelju, da možemo biti blizu, tako da smo evo nedavno imali i zahvalno hodočašće u Međugorje, Kraljici Mira, gdje smo evo prije svega želeli zahvaliti evo što smo tu živi i što možemo evo služiti onako kako nas je Isus učio svojim primjerom. Zanima me i nešto malo o vama. Kako ste vi odlučili postati svećenik? Pa ja bih rekao da je to bilo od malih nogu, već jedna povezanost sa crkvom, kako preko moje obitelji, oca, majke, djeda i bake, da sam zapravo rastao u tom jednom ozračju i već neke geste su me od malena odlikovale i usmjeravale na način da sam imao taj osjećaj i u brizi za ljude, ali da sam i shvaćao evo tu Božju dobrotu i blizinu koju nam On daje. Tako da u 8. razredu sam jedne večeri zapravo rekao ja idem u Sjemenište. Iako prije toga kad su me ljudi pitali, onda bi odgovorio ma neću ja biti svećenik. Ali to je nekako bilo očito jače u meni i onda kroz samu formaciju i evo tu su bile različite i borbe i kušnje i odmiravanje. Ako želim biti svećenik, da li ću biti dobar svećenik, da li ću moći izvršiti tu službu do kraja. Ali onda sam evo osjetio jedno ohrabrenje da evo Bog osposobljava one koje zove i zaista ako je to njegova inicijativa da onda će me učiniti dostojnim da to mogu izvršiti. Tako da je moje madomisničko geslo onda bilo budi volja tvoja na tragu evo blaženog Alojzija Stepinca
koji je tim riječima završio ovo zemaljski hod. Ja sam nekako htio tim riječima evo onda i nastaviti činiti dobro onako kako evo gospodin nas na neki način usmjerava i da možemo svemu izvršiti volju Božju. To je onda najbolji put. Negdje sam pročitao kako vam je jedan od najdražih kolegija na Katoličkom bogoslovnom fakultetu bila kristologija. Pa zašto? Pa evo, bilo više razloga. Prvo sam morao taj kolegij ponavljati, nisam ga položio iz prve, a onda sam ga zaista toliko zavolio, je zapravo upoznati evo, osobu Isusa Krista i onom povijesnom kontekstu i onom kojem zaista on jest za nas, evo spasitelj, prijatelj i otkupitelj, je zapravo značilo evo, imati i poznavati prijatelja, onom kome danas služim i po čijoj riječi nastojim živjeti. Živimo u vremenu raznih nesigurnosti. Koja je vaša poruka nade? Jednostavno biti hrabar i odvažan. Evo, Bog je s nama, mi smo ovdje u Čučerju iskusili blizinu mnogih ljudi, evo, malih ljudi koji su velikoga srca i tu nam je gospodin pokazao da misli na nas, da nismo sami, evo, zagovor same Majke Božje Čučerske, pa evo dar dobrote i ovog objekta montažnog kojim je biskupija htjela sačuvati zajedništvo vjernika, je zapravo pokazao da imamo jedni druge i da se možemo osloniti jedni na druge unatoč evo svim neprilikama, tako da smo evo dane i pandemije i potresa ovdje evo činili velike akcije, povezivali ljude, gradili zajedništvo, gradili solidarnost i evo ovdje praktički meni svaki dan ono traje 24 sata u punom smislu, kada si zaista evo s ljudima, Bog uvijek to blagoslovi i po nama onda blagoslivlja i sve one koji dolaze. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala vama. Kolegica Zrinka Krešo rekla mi je kako će napraviti prilog o umjetnici jedinstvenog izričaja. Ja već znam, a sada ćete i vi vidjeti je li to doista tako. Gospođa Fanika Cvitanić gotovo svaki dan u jednom trenutku svom suprugu kaže: idem ja sad malo slikati. Vrlo dragi motiv u proljeće je cvijeće. Sve pršti od boje i razigranosti. Ne znam koja žena od nas ne voli cvijeće. Ja sam uvijek voljela cvijeće, uzgajala sam cvijeće i prema tome to je normalno da uzmeš kao motiv bukete cvijeća, vidjet ćete tamo nekoliko i sa mojom tehnikom i sa uljem. To ćete vidjeti. To je na kraju jedan osjećaj ljepote svake osobe. To je nešto prekrasno. Cvijeće ili ne znam šta još drugo mogu reći. To sve što vidite, to me motivira i to me oslobađa. Daje mi, to je za mene bio posebni doživljaj. Slikanje je bila moja ljubav. Na zidovima u kući sve su slike njezine. Tamne su izgusnute. To su remek djela koje ju sjećaju na tri velike izložbe, dokumenti jednog vremena. Prva je bila Rat u Hrvatskoj. Zato sve moje slike one nose krunicu ili nose križ kao vjeru u pobjedu, kao što su i naši branitelji vjerovali da će oni pobijediti. Druga je Križni put hrvatskih crkava. Moram reći da mi je ideju za Križni put hrvatskih crkava su dali agresori rušenjem crkve tornja u Sarvašu, kada su ga rušili i natjecali se tko će prvi srušiti taj toranj. To je vrlo poznata, bila je vrlo često prikazana na televiziji. Treća je izložba posvećena Vukovaru. To je bila posebna moja ljubav, da ja moram prikazati sve slike. Dakle, imate 20 slika najstrašnijih rušenja. Ima ovdje u hodniku, ćete vidjeti toranj koji je obnovljen, kako je izgledao 18.11. kad je pao. A ja sam izložbu imala tog Vukovara 94. godine na Gornjoj gradskoj vijećnici sa svih tih 20 slika. Teško je razlikovati komade s kojima gradi sliku. Oni postaju jedna reljefna masa u kojoj se nalaze plastika, kamen, metal. To je tehnika reljefnog kolaža koja nije poznata bila do tada u tehnikama
slikarskim ili likovnim, postala je kolaž, ali kolaž je rađen gotovo isključivo ljepljenjem papira i slika na podlogu. Međutim, ja sam radila da sam uključila, zahvaljujući osobinama fantastičnim, akrilni smola i polijesterskim, da se izvrsno vežu sa svim materijalima, kamenom, u briko koje granulacije, od prašine do krupnih komada, tekstila, metala, plastičnih dijelova, fine i grube keramike, a sve ste to imali u srušenim objektima. Gospođa Fanika Cvitanić je radila kao kemičarka, tako da je savršeno znala kako sljubiti različite materijale i izgradila jedan poseban stil reljefnog kolaža. Svatko može imati svoj vlastiti vrt i to uopće ne bi trebao biti problem. A sve će nam pojasniti naš Silvio Stilinović. Luka Grgić po mnogo čemu je neobičan mlad čovjek. Za početak diplomirani je pravnik. No, kad više nije pronalazio sreću u pravu i korporacijama, krenuo je u svijet. Pa je radio na gradilištima, brodogradilištima, razvlačio kabele po trgovačkim centrima, IT sektoru. A onda je odlučio krenuti daleko. Putovao sam po Južnoj Americi, nekih 40 dana, tek toliko malo da nadođem, da se odmorim, da budem sam sa sobom. I nakon toga sam se vratio u brod ponovno kući i nakon mjesec nekih dana sam otišao sa svojom sadašnjom partnericom raditi u Bratislavu. To je trajalo nekih godinu i pol dana, tako da smo odlučili nakon nekog vremena kada smo financijski imali nekakav plan ostvaren, odlučili smo se vratiti u Slavonski Brod. Sjetio se Luka tada umijeća koje ga je okupiralo još 2013. Kako raditi vrtove u bocama, većim i manjim? U poljoprivrednoj školi vidio prvi biljni terarij koji je, ako se dobro sjećam, bio poklon od jedne škole iz Sarajeva. I mi smo se čudili kako je moguće da biljka bude tako u boci, pa smo otvarali poklopac, bojali smo se da neće preživjeti. Ali u biti to nije bilo potrebno, nismo uopće razumjeli što se događa, pa sam onda malo počeo proučavati u čemu se radi, da bi vidio jednog gospodina iz Velike Britanije, koji je to jako davno već s tim eksperimentirao uspješno. U biti radi se o biljnim terarijima koji su zatvoreni ekosistemi, neka vrsta simulacije našeg planeta Zemlje. Nakon uspjeha vrtova u bocama počeo je i istraživati. Radi dijelove za samoizgradnju vitraža kontejnera koji također mogu poslužiti za gradnju terarija. Danas mu je to posao i obrt. U početku je to većinom bilo za prijatelje. Kada sam živio u Berlinu i u to vrijeme kada sam to tamo radio, čak i u Berlinu, nije bilo puno ljudi koji se s tim bave, tako da sam to većinom tamo prodavao prijateljima kojima je to bio savršen poklon za možda nekako useljenje, rođendanski poklon. Nakon nekog vremena sam onda shvatio da se ne trebam ograničavati samo na jedno mjesto, tako da sam krenuo raditi terari kitove, znači male pakete koji u biti sadrže sav materijal koji vam je potreban da vi sami izradite, tek toliko možda da provedete malo vremena gradeći nešto i da možda da se na trenutak povežete sa prirodom. Iako želi živjeti od onoga u čemu se našao i što voli, nije mu teško pomoći drugima, savjetovati. Ponekad uopće nije potrebno otvarati kontejner, bocu, demižon, jer u biti biljka simulira taj sistem recikliranja vode, zraka u samoj boci. Tako da se s vremenom pojave možda male glistice ili male bubice, mali puževi, tako da jedan skroz novi ekosistem se rađa. Razmišlja i kako pokrenuti video kanal na društvenim mrežama na kojem će podučavati ne obrtu, nego umjetnosti stvaranja parkova u bocama. Sada nas naš Martin Lukavečki vodi u Ivanec ili još točnije u Stažnjevec. Posjetio je tamošnje Pučko glumačko kazalište i donio ovu priču. Sredinom prošlog stoljeća u Ivanečkom nasilju Stažnjevec bilo je mlinova na Bedni. 1925. dva dana imali su svoju republiku, do 70. i osnovnu školu. Danas su poznati po seoskim igrama i komedijašima, družini koja djeluje 15. godina. Desetak odrasli, jednako toliko je mladi, redovita je glumačka postava.
snimamo ih na probi nove predstave Oglas savjesti. Danas je vrlo teško pronaći ljude koji su spremni toliko odvojiti kako bismo napravili nešto što nema neku financijsku vrijednost, nego nekakvu kulturnu i više emotivnu vrijednost. Marina je scenaristica i autorica svih skečeva od 2017. Naslijedila je legendarnog autora Ivicu Kroga. Tekstovi su uobičajeno isključivo na stažnjevičkom. Mada je dosta i standardnog hrvatskog jezika u predstavama, zato jer likovi to zahtijevaju, ali definitivno naš stažnjevički kajakavski. Napisala sam za odrasle načelnicu, nekad brak, sada mrak, sretnu vijest, covid krizu i sada ovu novu Oglas savjesti i također još neke neobjavljene. A za male komedijaše sam napisala Muke i bruke po povijesti, modernu zagorsku crven kapicu, paprenu pepeljugu i lijepu oticu i zvijer. I nisu članovi samo stažnjevičani, pa se treba prilagoditi. Lidija dolazi iz novomaroskog kraja. Ja koja sam završila za profesoricu hrvatskoga, doslovce stvarno mi je bilo nemoguće dešifrirati neke riječi. O je zamijenjen sa U, još neki samoglas su smijenjeni, to na drugi naglasci, gutaju se zadnja slova. Teško, ali lijepo je čuti, lijepo je svakako čuti. U tome i jest draž svih predstava komedijaša, svojevrsni stažnjevački gruntovčana. Samo mi nismo Dudek Regica, nek smo Štef Štefa i njegujemo praktički iste običaje i stvari. Do sad su izveli 30 različitih predstava. Prvu prije 14 godina, Pusel, i bila je odlično primljena. Miroslav je na županijskoj smotri 3 godine zaredom dobio priznanje za najbolju mušku ulogu. Štef i Štefa glavni su likovi, a kako ih doživljavaju mještani? Ja sam većinom ostao Miroslav, ali ova Ivana Sekelj koja je do sad glumila Štefu, ona nije Ivana, ona je ostala Štefa i tako ju zoveju svi i znaju ko Štefu. Karla je članica glumačke družine 10 godina. Ja najčešće moram glumiti neku strogu, finu damu, tako da se onda na moje reakcije i na moje rečenice koje moram izgovarati najčešće baš previše ne smiju, nego me gledaju malo ispod oka, malo kao neku strašnu osobu, ali svi pohvaljuju moju glumu. Ponosni su komedijaši na mlade snage. Najmlađa članica Uršula ima 12 godina, u družini je od svoje 6. Nemam neke posebne uloge, u zadnjim skečevima sam često tajnica ili recepcionerka. Te veseli? Jako, tu mi je sloboda. Teme iz svakodnevnog života tog slikovitog naselja vesele ljude. Se ljudi prepoznaju u ovom mjestu? Ponekad da, ali dobro to zakamufliramo. Do sada su osvojili brojne nagrade, priznanja. Marina Đurasek je 2018. i 2019. godine dobila priznanje za najbolji originalni tekst, a njihova predstava Oglas savjesti proglašena je najboljom novogodišnjoj županijskoj smotri, čime su izborili pravo nastupa na festivalu Hrvatskih kazališnih amatera u Vodicama. Mi smo komedijaši, pa onda nam je u interesu da se ljudi najviše nasmiju našim predstavama. Mislim, skečevi su onako baš komedija, da se ljudi imaju čemu smijati. I zapravo to je glavni razlog svega. Zapravo jedna grupa koja puna pozitive, koji jedni druge cijene podržavaju, komentiraju, bodre. I ono, to je zapravo ta čar koja je u društvu, znači to zajedništvo. Izvolite, gospođice. Gospođo. Ha? Što se... Poštovani gledatelji, evo jedne misli za kraj. Ono što ti je bilo suđeno neće te zaobići, a ono što te zaobišlo nije ti ni bilo suđeno. A vi dalje budite uz nas. Potražite nas na društvenim mrežama i platformi HRTi. Pišite nam na adresu pozitivno@hrt.hr. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.